Poštovani gledatelji, dobran dan i srdačan pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje Olimpa. Kao i obično, obećavamo jasno sat vremena zanimljivog sportskog sadržaja. U današnjoj emisiji zaista ima par super zanimljivih priča od jedrenja, biciklizma, nogometa, rukometa, baš onako za svakoga ponešto. Jasno, bit će tu i gostiju u studiju, tako da svakako je jedan poziv da ostanete s nama. Nažalost, ovu emisiju ne možemo početi onako nekim vedrim tonovima sa eventualno čestitkama kao prošlu, jer krećemo sa oproštajem od Ivana Turine ovoga tjedna. Recimo tako, od početka do kraja onog radnog dijela tjedna, dva oproštaja, prvo u Stokholmu na terenu, a onda i u Zagrebu na groblju Miroševac. Sve to skupa pratio je kolega Boris Jelavić. U Švedskoj navijači AIK-a danima pokazuju koliko im je stalo do hrvatskog vratara. Tako se ovdje na ulazu u kamp nogometnog kluba AIK može vidjeti na stotine zapaljenih svijeća. Ostavljeno je i cvijeća, ima tu i dresova, rukavica i svega onog što ih podsjeća na hrvatskog vratara. Omiljen među običnim pukom i vojskom navijača, Turini se u Švedskoj ne prestaju diviti. A oni koji su se češće čuli ili družili s njim u švedskoj prijestolnici i dalje ne vjeruju što se dogodilo. Svi su se oni zajedno ujedinili na Friends Areni u jednoj emotivnoj i dirljivoj predstavi za preminulog vratara. I hoćemo da pokažemo još jednom da stvarno ovdje ko živi u Stockholmu, u Solni, nema nikakve veze odakle, koji, što je. Bitno je da smo ljudi i da ne samo sad, nego uvijek pokazujemo da smo cijeli narod koji je došao dozdo iz bivše Jugoslavije, ljudi otvorenog srca i da je samo ljudstvo u pitanju. Imao je mentalitet kao i naš klub, kao i mi svi. Kao osoba bio je kao jedan od nas. Takav imamo osjećaj. Dostojanstveni oproštaj Ivana Turine svoj vrhunac doživio u Stockholmu na Friends Areni, gdje su prijateljski dvoboj odigrali AIK i Dinamo. Iako je rezultat bio u drugom planu, spomenimo kako je Dinamo pogotkom rukavine slavio sa 1-0. Prije utakmice igrači obiju momčadi stali su pokraj sjevernog gola iza kojeg su postavljena mnoga obilježja Ivana Turine. U ime Ivanove uže rodbine na stadionu je prisutnima zahvalio njegov nećak Manuel Štrlek. Nevjerojatna osoba, znači najbolja osoba koju sam poznao u mom životu i sigurno će ostati za njega na velikom prazninu. Potresni oproštaj od Ivana Turine s razlogom je još jednom dirnuo cijeli nogometni svijet. Bilo je stvarno jako, jako dirljivo i ne znam, meni je ovo bila najteža utakmica ikad za igrat. I evo, Ivan je zaslužio da to sve bude u njegovu čast. Nisam mogao vjerovati. Kad se to desilo ujutro, je li ono, znate, kad neko bolestan pa nešto i očekuješ pa je možda lakše, ali ovo je stvarno bio šok. Jako sam sretan što sam dio ovoga događaja, što možemo na bilo koji način pomoći Ivanovoj obitelji. Jako sam sretan što sam sreo danas ovakve ljude, kao što su ljudi iz njegovog bivšeg kluba, zadnjeg kluba AIK-a, koji su tako lijepo i toplo sve to organizirali, primili nas. Čitav stadion je posvećen Ivanu Turini, na svakoj sjedalici je njegovo ime, njegov broj, svi sudionici stadiona, igrači AIK-a, djeca koja ovdje trče po terenu su sa brojem 27 i sa imenom Ivana Turina, nešto veličanstveno, evo, stvarno tako nešto da se neko potrudi, nisam još mogao vjerovati da može postojati. Teško je reći samo nekoliko riječi o njemu. On nije samo veliki čovjek, nego i veliki igrač za naš klub. Bio je jako popularan u klubu i jako će nam nedostajati. Iako stadion nije bio pun, s obzirom na to da je bio radni dan, sve su ulaznice prema tvrdnjama domaćina bile rasprodane. Utakmica je bila humanitarnog karaktera. Sav je prihod namijenjen obitelji Ivana Turine. Zbog Turinina broja 27 igralo se dva puta po 27 minuta. Nakon Stockholma obitelj, rodbina, prijatelji, su igrači iz Dinama i švedskog AIK-a, te navijači oprostili su se od Turine i u Maksimiru. Mi smo te voljeli beskrajno, ali Bog te volio više. Time riječima završio svoj govor Mirko Barišić na komemoraciji hrvatskom vrataru u Maksimiru. Uz predsjednika Dinama od velikog se prijatelja oprostio i Jerko Leko, koji odlučio do kraja karijere nositi dres s brojem 27 koji Turina ima u AIK-u. Mnogi nogometni dužnosnici, kao i njegovi bivši treneri, oprostili su se od hrvatskog vratara. Ovo je uvijek tužno, ovo je nenormalno da se dogodi jednom mladom čovjeku, ali ovo što kažem, to samo objašnjenje je, to je tako što se naš narod kaže, ja tako vjerujem, Božja volja. Ali je tužno kad ispraćate jednog mladog čovjeka i uvijek se obistine ono
što naš narod kaže, treba neko umrijeti da vidite ko je bio. To se dogodilo našem Ivanu Turini, koji je bio izvanredno ne popularan, nego cijenjen, evo ne samo kod nas, nego i u Švedskoj, pa čak znam i u Poljskoj. I tužno je onda kad se rastajete od takvog jednog čovjeka, jer je imao zaista i sve ljudske vrijednosti, a osim toga bio je izvanredan otac, bio je izvanredan suprug i stvarno je žalosno kad se moramo na ovakav način opraštati. Tragedija prije svega za njegovu obitelj, tragedija za nas sportaše, trenere, koji smo radili s njim, znamo kakav je bio, znamo koliko je davao sebi za sport, za obitelj, i jedan veliki, veliki gubitak. I zaista vrlo teško govoriti i pronaći prave riječi kako da se upiše Ivan Turina. Ja sam imao to tu privilegiju da sam bio prvi seniorski trener tamo 99. godine kad je završio juniorski staž u Dinamu, onda Jerko Leko su došli u Kroatiju Sesvete i to sjećanje naravno ne mogu iz mene otići nikada. Tada je bio vrlo mlad, ali je bio dovoljno ozbiljan kad je u pitanju bila obaveza trening utakmice, a s druge strane je bio, odmah se nametnuo kao jedna osoba koja je držala atmosferu. Ivana Turinu znamo od 99. godine, bio sam trener praktički tri puta. Sve ono što je o njemu napisano i rečeno, sve je to istinito, sve to vrijedi. Nažalost je otišao puno prije vremena, kako mi kažemo u narodu, ima nas puno stariji koji bi trebali prije djece ići, jel, ali takav je život. Na ispraćaj voljenog vratara iz Švedske je stigla i cijela momčad Ajka, za koju je Turina nastupao 2010. godine zajedno s obiteljima i upravom kluba. Bolje da nikad nismo došli po ovim povodom, ali Ivan je bio fantastičan čovjek i ne možemo još da skontamo da on je među nama, ali sad smo tu da mu damo posljednu počast. Teško je, ali život ide dalje, šta da se radi. Ostavio je veliki trag otkad je došao u Stockholm. Bio je veliki čovjek, ne samo po građi, nego i po onom što je ostavio iza sebe. Imao je veliki utjecaj na nas. Zaista je sjajan čovjek. Obitelj, prijatelji, znanci, sportski dužnosnici ispratili su Turinu na zagrebačkom groblju Miroševac. Suze je bilo teško suspregnuti. Tužan je bio posljednji pozdrav prerano preminulom Joji. Ivan Turina rođen je 3. listopada 1980. godine u Zagrebu. Nogometnu karijeru započeo je u Dinamovim mlađim uzrastima. Nakon boravka na posudbama u Kroaciji, Sesveta, Kamen Ingradu, Osijeku i Dubravi, Turina se u ljeto 2003. vratio u Dinamo. 2007. godine otišao je u grčki Xanti, nakon čega odlazi u poljski Leh iz Poznanja. Nakon kratkog povratka u Dinamo, u svibnju 2010. Turina je otišao u AEK Stockholma, gdje je branio do 2. svibnja 2013. godine. Ivan Turina branio je za sve mlađe uzraste hrvatske reprezentacije, a za najbolju vrstu odigrao je jednu utakmicu, i to 1. veljače 2006. godine protiv Hong Konga.